Dragi prijatelji, čuli ste ovo evanđelje. Ovo evanđelje je pre dobro i pre jako i da ga čitamo sad 10 puta za redom uvijek bi nas neka druga riječ zadržala, nadahnula i obradovala ovo 15. poglavlje. I zapravo ovo 15. poglavlje razvlači se od prošle nedjelje pa sve do ove druge nedjelje. Prošle nedjelje smo čitali i slušali o onome ja sam trs, otac moj vinogradar, vi ste loze i morate jednostavno biti ucijepljeni u meni, inače umirete i nema radosti u vama. A danas ide dalje. Danas ide dalje. Znate da je za svetog Ivana, znači svaki evanđelist ima svoj simbol, neku životinju. Evo, Ivan ima orla. I to stvarno nije bezveze, stvarno to ima smisla. Jer kad čujete ovo njegovo evanđelje, on poput orla, znate, orao se penje u visine, nekako nas uvodi u neke pojmove stvarnosti i onda kad je ono nešto bitno, zaleti se, izgrabi to što je bitno i onda opet se vraća u pojmove i to što je bitno opet nam razjašnjava i polako nam to otajstvo Gospodnje nekako sjeda na srce. I to kruženje je jako dobro, jer kruženje je ponavljanje. Ponavljanje. I to je doista kristovski smišljeno, jer ponavljanje nije dosadno. Ponavljanje obrađuje naše srce. Dolazi do unutarnjeg dijela naše najdublje osobnosti i mijenja naše srce. I tu odmah možemo vidjeti čime se mi sve hranimo, što sve tako kruži oko nas, što nam stalno u tim navratima napada i mozak i srce i osjećaj. Evo isto tako, Gospodin dolazi i sveti Ivan nam to objašnjava. I tako je sa Duhom Svetim. Duh Sveti tako neprestano kruži, ponavlja, usađuje se, oblikuje nas i nikada ne odustaje. I tako zapravo mi gradimo svoje pamćenje. Recimo, kad ti reagiraš u nekoj situaciji, uvijek pamćenje se sjeti nekog događaja, neke misli, neke riječi, nekog savjeta. Ko te je savjetovao, koju situaciju si prošao, to onda izbija iz tebe. Zapravo, jednom se nađeš u nekim situacijama izvanrednim, pa šta je to u mome srcu? Pa to nisam ja. Pa to ja ne želim to. Gospodin nas baš u tome želi poučiti. Želi ući i pokazati nam što je to u dubini našeg srca i što imamo prilike prihvatiti. I na početku tog kruženja sveti Ivan navodi Kristove riječi. Novu vam zapovijed dajem. Ljubite jedni druge kao što sam ja vas ljubio. Zapovjed, ljubav je ključ tog unutarnjeg preobražaja. Ljubav je ključ ploda. Ljubav Krista na križu je izvor po kojem mi možemo doista tu nutrinu oblikovati. Tu nutrinu možemo njome zagospodariti po Kristu. I tu se događa ono, Krist stanuje u nama. Sjetite se, Krist neprestano služi Otcu, poslušan je Otcu. I zapravo stanuje u Otcu, zašto? Zato jer ljubi bližnjega. I tako i mi, ljubeći bližnjega, zapravo postajemo Kristova prisutnost u svijetu. I ono, ja izabrah vas, to je upravo to. To je prva rečenica našega izabranja, da budemo svjedoci, da budemo Kristova prisutnost na zemlji. Jel prihvaćate to? Jel vam to u redu? Jel to vaša vizija izabranja biti Kristov učenik? To je prva stvarnost koju kažeš da, to je to. Da, Gospodine. I onda još malo kaže Isus, ali još malo više, najveća ljubav je dati život za svoje prijatelje. Dati život za prijatelje, kao što je on dao. Što mislite, koliki od nas to čine?
u životu, dati život za prijatelja. Ja mislim da svako od vas, ali je pitanje svjesnosti, koliko, kada i da li može više, najviše. Znate šta znači dati život za prijatelja, kako ja to razmišljam o tome? Zapravo to jest. Kada te prijatelj iznevjeri, a ti ga nećeš osuditi, nećeš mu vratiti milo za drago, kada mu oprostiš, kada te vrijeđaju na poslu, a ti nećeš pristati na tu igru, kada nemaš, kada si siromašan, kada si jadan i kada nećeš biti ljut i nećeš da ta gorčina ubija tebe, ne pristaješ na nju, nego dopuštaš da budeš ranjen, tada ti ljubiš tog prijatelja više nego sebe i daješ svoj život za njega, kao što ga je Krist dao na križu. Biti veći od grijeha, biti veći od slabosti, biti veći od nepravde, biti veći od osvete, biti veći od ljubomore, biti veći od ludnosti, od zavisti, od škrtosti i reći ne. Ma neka me rani, ma neka me vrijeđa, ma neću pasti na tu razinu, jer ja sam Kristov. Mi to činimo. Samo je pitanje i naša svijest, možemo i više. I ono što je zanimljivo kod ove rečenice, novu vam zapovijed dajem, nas uvijek ona ljubav, ljubite jedni druge, odmah čim čujemo ljubav, to je to, to smo mi, to je naše. Ali ono što je tu možda najbolje, zapovijed, to je zapovijed. Možemo je shvatiti na ovaj i na onaj način, ali dobro je ponekad zapovijed shvatiti vojnički. Zapovijed, to je smjer, to je sigurnost, tu imaš potporu, tu imaš sve, ako ideš tako, zapovijed, na zapovijed krenuti. Kada kreneš na zapovijed Kristovu, to znači Krist je ispred tebe, Krist je u tebi, Krist je tvoja snaga, Krist je tvoja jakost, Krist je tvoj izvor, Krist je tvoj život i nema straha na zapovijed. Sada u zadnje vrijeme puno je mladih spremno i jedva čeka na zapovijed, tako i vi ovdje. Prije možda mjesec dana, dva, tri, sreo sam se tamo, ja sam u Osijeku, sad tamo radim i bivši učenici se nalaze i žele nešto, žele Krista još više i žele se odužiti školi, žele dati nešto jer dobili su tamo nešto od Krista i kažu, ma čovječe, čekamo zapovijed, samo reci i idemo. To je ideja, to je Kristov stav Kristova učenika. Jedna čekaš, gospodine, šta gospodine, sada ću odmah, samo mi reci šta je, znam, ma koga ću slušati ako neću tebe. Petrove riječi, ma kamo da idemo od tebe, ni ne znam ni šta govori. Danas mi razmišljamo o tebe, o tom izabranju, koliko ga gospodin želi za nas, ali zapovijed znači primiti od gospodina darove koji su možda naj nekako zahtjevni za nas. Primiti hrabrost, primiti odvažnost, primiti požrtvovnost, primiti velikodušnost, primiti samo prijegu, sebe umanjiti da bi drugi rastao, da bi se drugi spasio. To je ono malo više. Da rod naš ostane, da rod ostane, da ostanemo potpuno u njemu, da nas više niko iz njega ne može iskorijeniti, iščupati. To je rod koji gospodin želi da ostane. I da vam otac dadne što god ga zaješte. Pa kad ga bilo što zaješteš, što ima veze sa zapovjedi to iz bližnji, pa nema šanse da ti gospodin ne odgovori. Ako je ta linija zapovijedanja, ljubav prema drugome, to vam zapovijedam, to tražite. I sada, što ćeš? Kamo ćeš? Hoćeš li? Ja ti savjetujem, uzmi to izabranje.
primi to izabranje. Daj se prožeti tim izabranjem. Budi katolik, nemoj ostati na samoj površini, na samom kruženju, ulovi ono što je u krugu i sleti se u život. Neki dan baš ima onaj, vjerojatno mnogi od vas znaju onaj Catholic gentleman, tamo na internetu je bila baš dobra slika vojnici i sad kaže danas u vrijeme kada mi živimo traži se herojsko katoličanstvo. Ne možeš biti povremeni katolik, ne možeš biti slučajni katolik, moraš biti katolik iz uvjerenja. I to je stara stvar, to je stvar koja se nekako ponavljanje da oblikuje naše srce od početaka, biti povezan s Gospodinom. I naletio sam neki dan ponovo, ne znam koliko puta iznova, na odlomak iz Izaije, to je 6. poglavlje, a zove se poglavlje, ima neki podnaslov, zove se Emanuel s nama Bog. Emanuel s nama Bog. Bog je s nama svakoga trenutka. I to je ta stvar. Nije Bog s nama ono kad se mi sjetimo, kad mi računamo na njega. Nije Bog s nama. Niti kad On računa na nas. Da sad mislimo, a Bože, ti sad ne računaš na mene, sad ću ja malo nešto. Ili sad ja računam na tebe, sad si ti tu. Nije Gospodin takav. On je Emanuel s nama Bog. On je uvijek tu sa nama. I kaže ovako. Kaže, koga da pošaljemo? Tko će nam poći? Izaija kaže, evo me, mene pošalji. Kada mi doista kažemo Gospodinu, evo me, mene pošalji, tada se događa ono što isto u ovom tekstu Izaije. Anđel uzme žeravu, dođe do Izaije i dotače mu usta. Usta iz čega sve izlazi iz srca. I biva s njega skinuta krivica i oprošten svaki grijeh. To je nama potrebno da bi mogli potpuno prihvatiti Gospodnje izabranje. I Gospodin kaže, ne zovem vas, znate kako je Ivan kruži, kako Gospodin kruži, u tom dok se ne spusti kaže, ovo je moja zapovijed, ljubite jedni druge, vi ste moji prijatelji, više niste sluge, sad ste moji prijatelji. Sluga znači biti prorok i biti pravednik, a nije to loše. Nije loše biti sluga i biti pravednik. A sada Gospodin kaže još i više. Biti prijatelj, biti Kristu jednak. To znači nema više, On ti da zadatak, ti ideš i radiš zadatak. I On ti da sve i ti ideš raditi zadatak. Ne. Sada gdje god ti ideš, On je s tobom, On je ispred tebe. Ti si u strahu, On je u strahu. Ti si umoran, On je umoran. On je žedan, ti si žedan. On je uspješan, ti si uspješan. On je prebijen, ti si prebijen. Kako je dobro biti Gospodnji prijatelj. I nije to Gospodin učinio zato jer smo mi najbolji, jer smo mi najjači. Ne, On je to učinio jer nas ljubi. Besplatno nas ljubi. I postavih te da ideš i da rod donosiš. Ne govori to Isus u ono vrijeme od 12-torici, nego govori o sadašnjim i budućim učenicima. I ova riječ, postavih te, kada to kaže Gospodin, to znači postavlja te na noge i daje ti sve što trebaš. Trebaš li strpljenje, daje ti strpljenje. Trebaš li odvažnost, daje ti odvažnost. Trebaš li mudru riječ, daje ti mudru riječ. Trebaš li smireno da se kontroliraš, da se suzdržiš, daje ti to. Trebaš li oprost, daje ti oprost. Treba li ti iscjeljenje rana, daje ti iscjeljenje rana. Postavlja te da budeš siguran i da te nitko ne može pokolebati.
temelj je to onoga što će se s nama događati, što se već događa. Činit ćete veće stvari od mene. Biti sol zemlje, biti svjetlo svijeta, biti mir s Kristom, to je naše izabranje. Biti vršitelji njegove ljubavi. Biti sol zemlje, pa neprestano iste stvari. Biti svjetlo, biti velikodušnost, biti oprost, biti ludost, biti ustrajnost, jednostavnost, biti skromnost, biti siromašan, biti nenavezan, biti sol, biti primjer. Zapravo, postati ono za čim ti srce čezne. Ali to ne možemo sami. Žerava nam treba, žerava koja će nas zapaliti i žerava koja će nas osposobiti, opremiti. Dvije stvari su vezane za tu žeravu, za Duha Svetog. Mi ne možemo bez Duha Svetog. Mi smo kao katolici, možemo reći katolik je duhovan čovjek. Katolik je čovjek duha. Katolik je čovjek koji je toliko povezan s Gospodinom da se u njemu sam Gospodin nastanjuje. Dvije stvarnosti su. To je dar, a razvija se vježbanjem. Primjer dara. Sveti Pavao, okorjeli progonitelj kršćana. Nema šanse da on ima toliko znanja, toliko je poznat, toliko je slavan, toliko je najbolji znanstvenik toga vremena što se tiče religije, židovstva. Dar je njegovo obraćanje da ga Krist baca sa konja i otvara mu oči. Mi smo tim darom obdareni. I onda Sveti Ivan kaže, ali djelom i istinom izboriti stvarnost svoga dara. Djela i istina, a to je vježbanje. Vježbanje, vježbati se u kršćanstvu, vježbati se u svemu što god tebi jest izazov i kušnja danas. Primjer. Nekako smo u trodnevnici i pred blagdan Svetog Ivana Merca. Sveti Ivan Merc, koliko sam izračunao dobro, on je umro u 32. godini. Dakle, umro je sa 32. godine. I svoj život je poklonio hrvatskoj mladeži. Dakle, sve boli, patnje, muke, smrt i sve što je za života trudio se, je žrtvovao, poklonio je za i nakanio za hrvatsku mladež. Imao nekoliko otpora u svom životu, prije svega roditelji koji su mu zanovjetali što je toliko pobožan, što stalno se moli, što stalno toliko hoće oko crkve biti član i aktivan biti. On im je cijeli život svjedočio i želio potaknuti samo jedno, da budu praktični vjernici. Druga stvar, on je, kao i mnogi danas mladi, obnovio i započeo preporod asketskog života. Post, pokora, žrtva, dobra djela. Meni su mladi uzor. Uzor u tome. Vi ste meni uzor u tome. Kao što je to Ivan Merc svima nama. Toliko mladih danas koji poste, žrtvuju se. Kruh i voda, dobra djela, milosrđa. E to je prejaka stvarnost. I to je nešto novo, to je djelo Duha Svetog. Jeste li svjesni toga? Već vas je zahvatilo i već djelujete. Svjesnost je ono što mi možemo i više. Da i djelovanje bude još i plodnije. Evo samo nekoliko riječi iz njegova života. Što se tiče duhovnog i asketskog života. Kaže ovako kratke rečenice. Na sasvim tvrdom ležati, u petak glad osjećati, su višak svojeg dobara siromaku podijeliti, svaki dan, barem jednom, po svema se Bogu pomoliti.
ući u neugodne situacije, poniženje pred ljudima s veseljem prihvatiti, ne odati se nikada odviše jednostrano znanosti i biti sa životom u najužem kontaktu potpuno svjestan. On je pokrenuo i Hrvatski Orlovski savez, zanimljivo, Ivan, Sveti Ivan Evanđelist, znak orao, Ivan Merc, Orlovski savez. Ono što je Orlovski savez radio, a to je posvješćivanje i odgoj mladeži u vjeri, intelektu, moralu i karitasu. Ko to čini danas? Danas ima iste stvari, se događaju po vama, skac. Božja pobjeda, vjeronauk od Stojića, vjeronauk od Jakova Rajđe, toliko novih zajednica, toliko kap dobrote, nevjerojatno, evo ovo što se sad događa ovdje u Skracu, volonterski centar, agenti dobrote, upravo ta stvarnost se događa. Ono što je Merc imao viziju, to se doista ostvaruje, jer to nije njegova vizija, to je vizija Duha Svetoga. I ovo izabranje o kojima mi večeras govorimo, svatko od nas može ostvariti kao laik, kao Merc, kao aktivist, kao kršćan, kao majka, kao student, kao suprug, a može ostvariti i kao svećenik, kao redovnik, redovnica. Toliko imamo izbora i nema granica djelovanja Duha Svetoga. Mene u zadnje vrijeme, zapravo pater Luka Rađan, on me je zapalio za Antu Gabrića i njegova knjižica koju je napisao o Anti Gabriću, zove se Ono malo više. I usjekli su mi se riječi patra Gabrića, gorjeti i izgorjeti za Krista, a mi dimimo. Zašto bih ja da prostite dimio? To su njegove riječi. Od onda doista Ante Gabrić mi je takav uzor, takva legenda, a lik svećenika, svećenik je nešto što nikad nećemo shvatiti, pa ni ja sam, ja ga tek počinjem otkrivati i otkrivat ću ga vjerojatno cijeli život. Biti onaj koji smije utjeloviti, uprisutniti Krista u tijelu i krvi, biti onaj koji može blagosloviti, biti onaj koji može staviti ruku i odriješiti grijeha, biti onaj koji može biti utjeha, biti onaj koji može biti iscijelitelj, biti onaj koji može začeti novi hram Duha Svetoga u jednom malom stvorenju, odraslom stvorenju, nije bitno. Biti Krist, a opet, pa nema zasluga, što kaže stari zavjet, nema to zasluga. Ti si svećenik jer te Bog postavio, jer te ljubi, da budeš sluga, da budeš prijatelj. Svako od nas doista može izabrati kakav prijatelj želiš biti i prihvatiti to izabranje. Želim završiti sa jednim tekstom koji sam ja sam primio prije svoga đakonskoga ređenja od mog kolege, neću imenovati koji, jer on to ne želi, sigurno. Ali meni je to doista potaklo novu stvarnost i novi pogled, još to prije 6-7 godina. Kaže ovako: kad Bog i sveto ne bi postojalo, mi bi bili najluđi na svijetu, zar ne? Ali jer Bog i ljubav Božja postoji, lud je svaki onaj koji ne žudi čitavim svojim bićem za njim. Budući da smo dva put kretali nove korake zajedno i budući da u mislima nosim tu zajednicu i ja tvoje ređenje proživljavam na način osoba, tim više jer me samoga isto čeka.
Rado bi bio s tobom i vama ovih dana jer osjećam tu neku svetu svečanost u vašim srcima i oko vas, kao neku mističnu tajnu liturgiju. Zar vam srca ne gore? A još će vam i više gorjeti. A to je to, pusti, predaj se, otisni se na vijeke. Blago onom koji se našao u takvoj milosti Božjoj, da može i zna i radi sve drugo radi Boga. Blago tebi jer si prepoznao i odabrao najljepše, najbolje, najvažnije, najsvetije. Stoga te dodatno i nagovaram i potičem, budi sav Hristov, za sav život i za sva vremena. To ti od srca žarko želim, a znam i da hoćeš. Veselim se, doista se veselim, jer stvarno nema ništa ljepše od zavjetovanja Bogu. Veselim se jer znam, ti to radiš temeljito i lijepo je misliti na sve što prolaziš. Dobro činiš kad dijeliš ono što je sveto i najsvetije. Biću s tobom ovih dana ne zato prisilno, nego zato jer to ispunja. Sa svetim postaješ svet, s Kristom postaješ svet. Bog te blagoslovio, blagoslovio i svakoga od vas večeras. Da si svakim danom, jer ovo vazmeno vrijeme tome i služi, toliko ponavljanja Gospodnjih ukazanja, toliko ohrabrenja da bi mi živjeli svjesno Emanuel s nama Bog. To vam želim večeras. Amen.